Luksuzna jahta u vlasništvu ruskog oligarha bliskog Vladimiru Putinu bila je parkirana na suhom vezu na Murteru budući da je vlasnik pod sankcijama koje je izrekla EU. I prije 3 mjeseca ta ista jahta lijepo je vraćena u more, upalila je svoje motore, ne znam pod kojom zastavom plovi, ali vrlo je vjerojatno da je veselo izvjesila rusku zastavu, dok je posada vjerojatno pjevušila Kaljinku, lijepo je otputovala prema Turskoj. I hajde što je hrvatska javnost tek sada, prije tjedan dana saznala za nestanak ove majušne 35 metara duge jahtice, nego je to tek sada saznala i vlada i nadležna ministarstva. I kažu vam u Ministarstvu prometa, znate, mi smo jahtu zapečatili, tu naše nadležnost završava. Kažu u MUP-u, ne bi oni jahtu pustili da su znali da je pečatirana. I tako dalje, i tako dalje. Pa ovo je scenarij dostojan Alana Forda i dostojan Dubravka Matakovića. Ako ne znate tko je, to je jedan vinkovački crtač stripova. Za rubriku vjerovali ili ne? Da cijela situacija bude još bizarnija, predsjedniče vlade, postoji povjerenstvo koje ste vi osnovali i kojemu je isključiva jedina svrha kontrola sankcijskih mjera. Povjerenstvo broji 16 ljudi, međuresorno je, jako puno radi, ali evo, jedan brodić od 35 metara veselo otplovi pod ruskom zastavom bez da ih iko išta pita. Pa vas pitam, predsjedniče vlade, možete li nam, molim vas, objasniti što se to za Boga dogodilo? Izvolite, predsjedniče vlade. Hvala lijepa, zastupniče Hajduković. Pa ja dijelim nezadovoljstvo koje ste vi iskazali u vezi nestanka jahte koja je bila zapečaćena i očekujemo izvješće i od Ministarstva mora i Ministarstva unutarnjih poslova i svih drugih nadležnih službi koje su uključene, jer se tako nešto jednostavno ne smije događati. I ko bude odgovoran za te propuste će odgovarati. Hvala. Izvolite očitovanje. Hvala lijepo. Evo, predsjedniče vlade, ja se nadam da ćete biti uvjerljiviji pred vašim kolegama iz EU, NATO-a, ne zato što se brinem za vašu političku karijeru, nego zato što se brinem za ugled Hrvatske. Jer ovo je pokazatelj koliko smo neorganizirani, koliko je vaša vlada nesposobna, neodgovorna, banalna. Pa ovo je brod od 35 metara, pa ljudi moji. I onda ćemo se čuditi, ako takav brod može lijepo se vratiti u more i veselo otploviti, pjevajući Kaljinku, kako onda milijarde neće nestati, koje nitko ne vidi. Ovo je bilo pred očima svih. Dakle, niti luka, niti policija, niti obalna straža, niti povjerenstvo od 16 ljudi, nitko o tome ništa ne zna. Ja vas molim, predsjedniče vlade, da ova istraga bude što hitnija, što temeljitija, da uključi ne samo Ministarstvo unutarnjih poslova i prometa, jer moram skrenuti pažnju na to da tu ta ministarstva vode ministri koji su najdugovječniji u vašoj vladi, a znamo da prolazno vrijeme ministara baš i nije veliko, dakle ljudi koji imaju određena iskustva, i tim više ta istraga mora pokazati sve odgovorne, kazniti ih, a bojim se da ih ima više. Da sam zločest, rekao bi da je neko nekom vjerovatno tutno koje svježanje eura, vjerovatno zarađenih na ruskoj nafti, da pogleda na drugu stranu. Ali nisam zločest, ne mogu to tvrditi. Ali to istraga treba utvrditi. I zbog toga, premijeru, molim vas, što hitnije obavijestite javnost i političku i međunarodnu što se to dogodilo.